Hvala lijepa. Dobro večer svima, vama nazočnima i svima ovima koji nas gledaju. Prije nekih točno 15 mjeseci rođeno je jedno malo dijete. To malo dijete se nazvalo, i nazvali smo ga Domovinski pokret, i evo, danas ima točno 15 mjeseci. U 15 mjeseci to dijete je postalo samostalno, to dijete je naučilo ne samo hodati, nego može dati loptu i ono zna trčati, igrati se, preći samo preko ceste, ima negdje oko 160 podružnica, ima preko 12.000 članova, osvojilo je 16 saborskih mandata i evo, večeras je to dijete dokazalo nakon prvog kruga uspješnoga i u ovom drugom krugu da mu se može čestitati. U tom drugom krugu mi smo ostvarili svoje ciljeve i tako da možemo slobodno reći da imamo preko 400 vijećnika, da je naš Ivan Penala ostao gradonačelnik našeg društva. Da smo osvojili Zlatinu, Županju, Gradinu, puno mjesta i da s ponosom možemo reći da je Domovinski pokret ozbiljna politička snaga u ovoj našoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Moramo se boriti i kad je izgledno da nećemo pobijediti. Moramo se boriti, upamtite to, i to će biti naš moto, jer ja znam da će jedan dio analitičara i sklonih ljudi reći eno, Škoro je treći puta izgubio. Međutim, mi smo stranka koja je mlada, mi smo stranka koja ima svoj put i ono što je važno za reći, važno je da na ovoj našoj političkoj sceni definitivno predstavljamo jedno svjetlo na sceni demokršćanstva i konzervatizma. Mi nismo kontaminirani i zbog toga i jesu građani Zagreba koji su htjeli promjenu, ukazali povjerenje i čast upravo nama i meni da budemo u drugom krugu. Ja želim Hvala vam. Te promjene jesu bile nužne i one će uslijediti. Uslijedit će već od sutra. Ja želim čestitati svima koji su smogli snage i izašli na izbore u drugi krug. Želim posebice čestitati onima koji su svoje povjerenje i svoj glas dali meni. To je preko, kako sam zadnji puta vidio, 105.000 glasova koje sam osvojio. Dakle, 15.000 glasova više nego na predsjedničkim izborima. Da su ovo parlamentarni izbori, to bi značilo da smo samo u gradu Zagrebu osvojili najmanje 14 mandata. Dakle, zahvaljujem svima od njih ponaosob, jer to je velika odgovornost koju moramo preuzeti u budućnosti da nastavimo ovim putem kojim kročimo. Također, želim čestitati gospodinu Tomislavu Tomaševiću, koji je pobjedio u ovoj utrci i znam da mu neće biti lako, jer prema svim spoznajama i onome što znamo svi, situacija u gradu Zagrebu je takva kakva je. Ja vas lijepo molim, zaplješćimo novom gradonačelniku grada Zagreba. Onu izreku da se moramo boriti i kad je izgledno da nećemo pobjediti, rekao je blagopočivajući veliki uzoriti kardinal blaženi Alojzije Stepinac. I rekao, to je moto koju ćemo se držati, jer u ovoj političkoj utakmici nije bilo lako izdržati sve ono skupa što se događalo u javnom prostoru, ali mi kao demokršćani i kao konzervativci spremni smo za daljnju bitku i s ovoga mjesta poručujem svima, a posebice onim 105.000 ljudi koji su nam ukazali svoje povjerenje, da ćemo nastaviti boriti se sa nekim anomalijama koje smo uočili, a to je da i dalje razotkrivamo djelovanje pojedinih udruga u civilnom društvu,
da se i dalje ne bi li se obračunavamo sa korupcijom i klijentalizmom. To je ono što ćemo napraviti i to je ono što je naš zadatak. Želim svakako zahvaliti svim pripadnicima medija, nazočnim i onima koji nisu nazočni. Želim zahvaliti svim članovima Domovinskog pokreta. Želim zahvaliti svojim zamjenicima, gospođi doktorici Ani Lederer, jedan pljesak za nju. I gospodinu profesoru doktoru Slavenu Dobrović. Posebice želim javno zahvaliti čovjeku koji je, kako se veli sportskim rječnikom, ostavio srce na terenu. Ovaj čovjek nije ostavio srce na terenu, on je ostavio cijeloga sebe na terenu. Pa zaplješćimo mom zamjeniku i političkom tajniku, gospodinu Mariju Radiću, koji je i ne traju da ne duljim. Hvala vam još jedan puta, bilo je užitak sudjelovati u ovome svemu. Svi smo nešto naučili. Mislim da imamo razloga biti sretni i ponosni. Mi ćemo nastaviti djelovati i u vijećima, mi ćemo nastaviti djelovati i u skupštinama, mi ćemo nastaviti djelovati s pozicija koju su osvojili naši ljudi, mi ćemo nastaviti djelovati i kao vrlo jaka treća po snazi stranka u Hrvatskom saboru. Mi ćemo nastaviti djelovati kao politička stranka, vrlo brzo ćemo okupiti svoja tijela, proanalizirati ovo i spremati se za sljedeće izbore na kojima ćemo napraviti još bolji rezultat, jer nemojte odlaziti, to poručujem ovim mladima, mi sigurno dolazimo i završit ću opet tako da ima veselja za one koji analiziraju to sve skupa što govorim, tako bi Bog pomogao. Hvala.